Nedavno smo objavili video New Age sekte i mentalna manipulacija u kojem smo usporedili izjave i djelovanje pseudoarheologa Semira Osmanagića s onim na što sektolog Dimitrije Pastuović već duže upozorava javnost. Bilo je očito da Osmanagićevo djelovanje ima sve elemente sektaškog djelovanja, a Osmanagićeva najnovija i zasigurno najveća žrtva je Novak Đoković. Nakon što je prevario Bianca Childs za 250.000 eura, uspješno upropaštava i Novakovu karijeru. Video je kroz par dana ostvario više od 3000 pregleda pa je Osmanagić povukao potez očajnika, tužba zbog kršenja autorskih prava. Ovo je najbolji dokaz da mu stojimo na putu obmanjivanja, iako se u javnosti uporno trudi ostaviti dojam da su komentari drugih irelevantni, te da ih uopće ne prati. Prema tome, ja uopće ne gledam te priloge ili vide uratke tih ljudi. Dakle, to je potpuno irelevantno. Također, ovo je dokaz koliko mu je važan Novak Đoković, budući da mu je on jedini preostali oslonac i nada, kako u financijskom, tako i u marketinškom smislu. Jednom riječju, bankomat. Tužba zbog kršenja autorskih prava stigla je s adrese Ado Irak, koja se vezuje uz takozvanog čovjeka iz Sjene, Osmanagićevog potrčka Adnana Pašića. Tuneli Ravne tobože rješavaju i ekceme, bradavice i druge kožne promjene, no on očigledno nije imao tu sreću. Stoga mu ne preostaje ništa drugo nego da baš kao i Semirova druga žena Sabina Osmanagić djeluje iz Sjene i pumpa javnost lažnim vijestima te mulja i vara za dobrobit istine. Uskoro ćemo ponoviti zabranjeni video s tim što ćemo na mjesto spornih dijelova staviti tekst pa javnost neće biti zakinuta za izvorni sadržaj. Također ćemo pozvati sve konpe i konpine koji su alergični na prevarante da skinu video i objave ga na svojim kanalima pod različitim naslovima. Ukoliko želite, video slobodno možete izmijeniti, na primjer ukloniti logo Indiana Jonesa, jer naš cilj nije razviti kanal već raskrinkati prevarante. Hvala lipa u ime čovječanstva.